Tadašnji samostanski kroničar, pokojni fra Miroslav Krajinović, zapisao je toga 13. studenog 1993. i sljedeće. Ubrzo čuo se pucen rafala, od kojeg je ubijen fra Nikica, a fra Leon ranjen i pao pred vrata blagovaonice. Ubojica je pristupio fra Leonu, udario ga nogom uz riječi, diži se. Kad se podigao, sasuo mu je rafalu zatiljak. Zadnje riječi fra Leona bile su, nisam ništa kriv, a fra Nikice, kad mu je ubojica govorio da će ga ubiti, ubiji. Zločinac je izvršio svoj naum. Fra Nikica je pao među dva krila vrata na hodniku. Nakon zlodjela povukli su se. Sve je ovo promatrao časni brat fra Tomislav Tomičić, kojeg je držao jedan od razbojnika na stepenicama koje vode na prvi sprat. U kući tuga, žalost i strah. Dvije djevojke, Ivona Skoković i Snježana Bošnjak, skočile su s verande i otišle obavijestiti SUP. Ubrzo je stigla vojna policija. Ja sam bio pred muzejom i otvorio im vrata. Drugi dio vojne policije uletio je u razgovornicu i naredio da svi poliježu i stave ruke na vrat. Tako ih je zatekla civilna policija i naredila da ustanu. Vojna policija, a i civilna, počeli su pregled po sestarskim prostorijama. Ja sam pošao za vojnom policijom, došao do vrata i vidim gvardijana mrtva. Rekao sam, moj gvardijan ubijen, ovo se nije dogodilo. Godilo ni za vrijeme Turske. Ugledak sestru Krunoslavu, reče mi, ubili su fra Leona. Braća su ležala mrtva. Počelo saslušanje. Kad je policija otišla, počelo je spremanje braće. Sestre su pripravile potrebno, a Ivo Mijatović i Alojze Skoković braću su oprali od krvi, obukli i stavili u mrtvačke sanduke. Oko 22 sata braću smo prenijeli u crkvu, pomolili se, u tišini izašli i povukli se u svoje sobe. Kako nam je bilo teško. Teško je izreći. Sama Božja milost krijepila nas je. Samo Božja milost i 19 godina poslije daje snage za izdržati trenutke prisjećanja i postavljanja upita na koje odgovora još uvijek nema. Pa ja sam rekao na početku mise, odnosno razmišljanja poslije evanđelja, da meni ove godišnjice uistinu teško padaju zbog toga što svaka godina ulije svoj dio tuge. A onda, sjećajući se te dvojice ljudi s kojima sam ja dugo vremena bio, Nikicu znam od sjemeništa, a sa fra Leonom sam bio u Vitezu, nekoliko godina zajedno smo surađivali. Jednostavno, negdje svaka godišnjica ta podgrije neko sjećanje i neku sjetu, podgrije neko raspoloženje koje u dubini negdje čovjeka pritišće. Dobro bi bilo da su ti ljudi danas ovdje. Dobro bi bilo. Uvijek se to proživljava kao da se to odvija. Film uvijek jedan te isti. I ljudi, zgode, nezgode, doživljaj, emocije. To su sigurno dani teški, vrlo teški. A pitate li se ikada zašto je to trebalo? A onda, komu je to trebalo? I sada sigurno da se uvijek pitam zašto je. I na koncu sada oni koji nisu, a ima još luđaka koji ni dan danas ne uviđaju da je to ludost bila ono što su uradili. A oni koji su poveli, kao što nas muči ovdje u samostanu, silno taj plan, to znamo ko je izvršio, ali ko je planirao, zašto je odredio, čemu je to služilo. Isto tako nas pometa ovo što se ne popravlja situacija, kao što naše emocije obuzimo je na današnji dan ovo što smo proživili onda prvi dan i svake godine iz dana u dan, dakle ovdje je meni uvijek to pred očima. Ali se pitam zašto se ne odustane od tih ideja. Te ideje i danas žive kod mnogih. Kako je to rekao doktor fra Vitomir Slugić, on je profesor ranje eskatologije iz Sarajeva koji je ovdje bio u prognaništvu, pa izjavio nakon što se taj proces uradio sudski i što je Miralem Čengić osuđen, izjavio je da se okrutno ubojstvo koje je smišljeno svelo na sudu na ubojstvo u krčmi. Tako su to prilike stavili. Međutim, zanimljivo je izjava gospodina Hasiba Mušebegovića, koji je tad bio zapovjednik 302. motorizirane brigade armije BiH, čiji su pripadnici bili i ubojice fončkih fratara. Njegova izjava, citiram, ja želim ovdje kazati prije svega da mi je formalno savjest čista. Iako su oni koji su ubili fratre bili pripadnici postrojbe kojom sam ja zapovjedao,
oni zločin nisu učinili po mojoj zapovjedi. Naredbom viših pretpostavljenih, oni su toga dana izuzeti od moje zapovjedi i prebačeni na područje Fojnice, završen citat. Dakle, on nama nije rekao ko je taj, dakle on pozna da je naredba viših pretpostavljenih i da su oni naredili zapovjedi, izuzeli iz komande njegove i poslali ih u Visoko. Dakle, ko je to uradio? Nama to nije jasno, ali svakako želimo da evo već nakon 19 godina da institucije pravne države svoj posao odrade, ako ga ima, ali ako nema, ali mi vjerujemo da ima, onda ne znamo, nešto tu nije u redu kako treba. Sestra ubijenog fra Leona prisjeća se kako im je majka umrla s pitanjem na usnama zašto. Nikad mi nije jasno i moja mama kad je umirala vikala je zašto, on se nije nikad komgo, to je jedna riječ koja znači nije se nikad ni s kim svađao, bio po prirodi takav tih da i njoj je ostalo nejasno zašto je on ubijen kad on nikad nije volio ni svađu ni sve. Tako nam je ništa ostalo, jedna nam je želja ostala, baš me zanima ko je mogao da naredi to. Mislim, to je ostalo, a sad da li će se to nekad otkriti ili neće, to ne znamo, ali ljudi su na pravdi Boga mnogi izginuli, otišli. To je uvijek postane pitanje, valjda će, kad sam nekad postavljala njemu baš pitanje za neke nepravde, zašto Leone ovo, zašto ono, on kaže meni, Bog će odgovoriti nekada, doće vrijeme na odgovor, a to se treba čekati. Zašto? U samostansku kroniku fra Miroslav je na dan 13.11.93. dodao i sljedeće. Fra Leon je bio miran, ovčica Božja, ljubio je Boga i sva stvorenja Božja. Obradovao bi braću donoseći gljive, voće i čajeve koje bi našao na šetnji. U grad nije zalazio i tako rijetko i svoje posjećivao. Fra Nikica je bio razgovorljiv, dobra srca i svakom je pomagao govoreći. Daju nama, dajmo i mi drugima. Za kuću se izvanredno brinuo. Kad bi pošao na dulji put, pitao bi što komu treba, nek zapiše. I zaista bi donio, pa ponešto i tko im nije tražio. Tužan, žalostan dan.